Dalje bi se vratio na ovoga Pajkasa još malo, kog sam prije spominjao. Ima jedna interesantna stvar u vezi njega. On je 1871. napisao jedno pismo svom kolegi, sotonistu u Italiji, Manciniju, gdje je dao projekciju 3 svjetska rata. Prvi, drugi i treći svjetski rat. I sad kaže, za prvi svjetski rat kaže, mi ćemo uništiti carsku Rusiju, to je osnovna stvar, uništiti kršćanstvo, stvoriti socijalne tenzije i ostala kršćanska carstva. To se mislilo na Austro-Ugarsku. Nakon toga, kaže, periodu iza toga, koji će biti prožeti nemirima, kaosom i tako dalje, dolazi drugi svjetski rat. Gdje će se cionizam, politički cionizam, doći na svoje, na taj način, da će kroz nacizam biti jednostavno prisiljeni Židovi iz Europe i sve, da se na kraju cijelog tog, i on kaže, ubilačkog rata između istoka, zapada i tako dalje, tu kratim cijelu priču, vrlo preskačem, da se poslije toga manifestira u državi Izrael. I stvarno, to je nevjerojatno nešto, kad to vidite, to se realiziralo. Ali ovo što je sada interesantno, ovaj treći koji još nije bio. A što u njemu kaže? Kaže, kada taj cionizam sa državom Izrael, koji danas postoji, ćemo iskoristiti ovako. Ćemo pokrenuti rat između Izraela, cionista i islamskog svijeta. Ono gdje ne piše ko će još se boriti na strani Izraela i cionista. Ali valjda vam je jasno ko upravlja bivšim kršćanskim prostorom od Sjedinjenih država do Europe i koga oni misle upregnuti u funkciju tog cionizma protiv islamskog bloka, kojeg također i tamo oni odrađuju svoj posao i imaju svoje ljude. Znači teza i antiteza tu u igri. Da bi se dobije konačna sinteza, julijanska dijalektika. A danas također, znači to je vrlo aktualno. Isto sam gledao prije nego što ovdje došao CNN, vidim najave, NATO ulazi u Libiju, odnosno to, čak se spominje, to sam slušao nešto na neke reklame, neke novine, da li je to senzacija, ali se uklapa jako dobro. Znači, kako smo mi članica NATO pakta, također ako ima potrebe, ako NATO tako odluči, da će naše trupe ići u Libiju. Nevjerojatno nešto, Repović čovjek, kako se to lijepo uklapa u ovaj opis. A što je interesantno na kraju tog trećeg svjetskog rata, kako on to Pajk kao veliki prorok masonerije projicira, kaže, na kraju tog rata, koji će biti strašan, koji će strahovito smrti donijeti po svijetu, kaže, na kraju tog rata bit će uništeno i zbrisano, neće više postojati kršćanstvo i ateizam. Ne samo kršćanstvo, kaže, kršćanstvo i ateizam. A mi ćemo svoju luciferijansku doktrinu donijeti svijetu. I to je taj konačni svijet, to je taj konačni poredak koji on vidi kao taj savršeni zemaljski raj koji čovjek može samo ostvariti. Znači, potpuna suprotnost kršćanstvu i Isusovoj poruci, gdje je čovjek griješan i bez Božje pomoći, bez žrtve na križu, mi nismo sposobni svoj grijeh nadvladati i boriti se sa zlom i stvarati bolji svijet. Jer dužnost svakog od nas, na osobnoj razini i na nacionalnoj, je stvarati, počevši od sebe bolje, svoje prijatelje, svoju obitelj bolje i svoje okruženje, svoje društvo. Znači raditi bolje ljude, stvarati bolji svijet. Ako to ne možemo sami, nego samo s Bogom. A oni to, masonerija, kaže, ne, mi ćemo stvarati najbolji svijet. Sami, ne treba nam niko, moćni, vječni, vječno ćemo živjeti, tako svakako obećanje treba. Znači, sad se nalazimo u ovoj fazi vrlo interesantnog pristupu ovog proroka masonskog trećeg svjetskog rata, možemo vidjeti da živimo ta vremena. I završio bi sada sa jednim citatom jednog masona, također, George Armstrong Castera, to je onaj koji je izgubio, koji su Indijanci ubili u onoj završnoj bitci od Little Big Horna, po tome najviše poznat. Iako je on bio puno i slavu koju je stekao i zaslužio, moramo se priznati, bio hrabar vojnik, vojskovođa i tako dalje u američkom građanskom ratu.
što je on rekao? On je rekao, bitka je tamo gdje je grmljavina topova. Što to znači? Zašto sam to rekao? U kontekstu ovih zbivanja što vidimo sada u Hrvatskoj što se događa. Ove demonstracije što idu svaki drugi dan, Cvjetni trg i sve skupa. To je izlazak ljudi na ulice, revolt, nastao prvenstveno tim socijalnim kolapsom, neimaštinom, ekonomskih problema koje muče, a nagomilo se tu sve i svašta. To onda je da je iskra došla od kuda, on je samo to pokrenuo se. Ove strane, a to se upravljeno normalno od braća masona, kroz svoje pipke, lijeve, desne, HDZ, SDP i tako dalje, su mislili tu odigrati igru, pa će oni sada vikati dolje HDZ, dolje Jadranka Kosor, pa da opet zamijene stvar sa nikakvom promjenom, opet svojim ljudima, normalno SDP, nikakve tu razlike nema, ali hoće tako izmanipulirati ljude da se utroši energije i sve skupa. A se dogodila jedna interesantna stvar, počelo im je to izmicati kontroli. Oni su zamislili te prosvjede samo kao isključivo anti-HDZ-ovski, za potrebe SDP-a. Ali su došli ljudi, mladi tamo, ima ih ovakvih i odakvih, većinom ni sami ne znaju što bi kutili, ali znaju da je loše i to je dobro i to mi je drago da mladi tako razmišljaju, da nisu inertni i da ne sjede samo doma, nego da se bore za sebe. Ali su htjeli to da bude isključivo toj koristi ljevičara i SDP-a u prvom redu, to je smjeni vaši. Ali se tamo odjednom počeo razvijati i buditi nacionalni duh. Kontra Europske unije, za Hrvatsku, za očuvanje Hrvatske i za sve te pozitivne stvari koje su se tamo odjednom počele probijati. I sada odjednom, to je isto vrlo aktualno danas, Josipović zove stranke, pokreće se sve i sve vodi prema tome da se ide na taj prijevremeni izbor. Zbog čega? Jer sad žele što prije zaustaviti taj izlazak na ulice, koji je sad počeo se omasovljavati i kretati u nacionalnom smjeru. Jer su vidjeli da su počeli gubiti stvari, izmicati im iz kontrole. I odmah reagiraju. I ja kažem, i mi trebamo isto tako biti mudri. I kao što smo ovo do sada uspjeli na neki način preuzeti, malo pomaknuti tu inicijativu od onih što su htjeli, nastaviti i dalje. Zbog toga sam ovo citirao. Bitka je tamo gdje je grmljavina topova. Znači, ljudi su počeli izlaziti na ulice, moramo, svi mi koji znamo koja je igra u igri, što se ovdje sve događa, koja je pozadina svega, moramo isto doći u tu bitku, na ulicu, među mlade, biti angažirani, objašnjavati, usmjeravati ih i znači ne dopustiti da to ide onako kako je to neko drugi si zamislio. I to je ta bitka. Vrlo konkretna. Na terenu. Treba hodati, treba vikati tamo, treba izgubiti vrijeme. Vrijeme je novac danas, ja to znam. A to je tako napravljeno da smo u tom jarmu, da niko ne može ništa drugo napraviti nego samo gleda raditi, pa doma, pa možda eventualno televizor, pa gleda nekakve trivijalije da kao se odmori jer je jako umoren i onda tako iz dana u dan i ništa ne može što bi htio ostvariti. I zbog toga molio bih, posebno mi je drago ovdje što vidim da ima dosta mladih. Ciljano smo, kolege i ja, tu stavljali plakate, pogotovo ovdje pored Ruđera Boškovića, ove bivše škole koju sam ja išao, jer želim mlade privući i objasniti ih i usmjeriti, ne dozvoliti da drugi njima manipuliraju. Znači, molio bih onda poslije mlade ljude koji su voljni aktivirati se, boriti, da se, evo, bit će tu Hrvoje, tu za ovim stolom, neka dođu, nek se upišu, uzet će podatke, broj telefona, e-mail, da se umrežimo, jer nema veze, ako će nas u početku ovdje biti možda 10, 15, 20. To je prvi korak je težak, ali vrlo brzo se to razbukta, vrlo brzo se to raširi. Raspoloženje u javnosti i u narodu je jako dobro, u smislu, jako dobro pod navodnike bi se moglo staviti u smislu da je svima već došlo, da je dosta svega. I to treba iskoristiti. Treba iskoristiti protiv ovih struktura, protiv svih ovih zala koje se spremaju, jer bit će nam jako teško, nažalost, što sam ja govorio nekim drugim prilicama i što sam pisao, teška vremena nam dolaze, ove strukture nisu sposobne ništa riješiti, s cijene strane samo će ići gore, ako se ovi planovi ostvare,
nafta, on je nešto psihološka granica 10 kuna, pa to će narasti na 20-30 kuna bez problema ako se razbukti rat na Bliskom istoku, a sve ide u tom smjeru. Hrane neće biti, ljudi će biti gladni. Treba se pripremiti za loše stvari, ali kao što je i kolega Hrvoje na početku rekao onu predivnu poruku Gospinu, ne boj se malo stado, znači ne treba se bojati ovog moćnika svjetskog, ovih masona, svih njihovih obreda, simbola, koji se služe za strašivanje. Ne bojte se, imajte hrabrosti, kao da je prve što je profesor govorio, rekao je sjećaju se, mi stari se sjećamo, ovi mladi se ne sjećaju, ali imaju to u srcu, imaju to i genetski bi rekao, od svojih roditelja su dobili, koji su tada isto bili i u vojsci i borili se za Hrvatsku. Kao što je tada bilo teško i izgledalo nemoguće, ali upravo zbog hrabrosti, jer smo bili puni volje za Hrvatskom, spremni se žrtvovati, ista stvar treba i danas, isto treba i danas tako, biti spreman za žrtvu, biti spreman doslovce na sve i biti u vjeri. Jer ako nema vjere, neće se od toga ništa moći napraviti.